Imamo prvo očekivanja. Evo, pa sretan sam što ima toliko ljudi, skupilo se puno ljudi na ovo prvo glasanje demokratsko. Vjerujem da će rezultati biti dobri, vjerujem u jednu fair borbu i igru svih nas koji sudjelujemo u tome. Sve je to za bolje Dinama i Dinamo će iz svega toga izvući korisne informacije i doći će ljudi koji vole Dinamo i koji će ga i dalje voliti. Kako izgleda sami proces glasanja, kako ste zadovoljni s time, organizacijom od strane kluba? Pa sve je okej, okay, sve je okej, okay. Klub je to dobro organizirao, sve teče po planu i mislim da će se tako nastaviti. Došli ste kao jedna velika homogena grupa, to je onako i simbolički potez, rekao bih. Pa da, to je jedna grupa dinamovaca, svi ih poznamo, to su ljudi sa sjevera, sa zapada, to su navijači Dinama i hvala Bogu da je tak. Mi svi koji volimo Dinamo moramo se pojaviti ovakvim. Danas je na izvršnom odboru tajno glasanje 35 kandidata kluba. Razgovarali smo s Otom Barićem. Njegove riječi su da se boji da je ta lista već skrojena ranije. Bojite li se vi s te strane kluba nekih manipulacija ili nečega? Pa ja ne vjerujem da bi se bilo ko usudio ići u nekakve manipulacije, jer javnost je za toga, javnost je najveći sudac, tako da ne vjerujem da će tu biti nekakve manipulacije. Vratili ste se iz Atene, kako prolazi vrijeme, je li vam raste još neka volja, energija, optimizam u oči moguće i skupštine gdje ćete, pa ja bih rekao, se pojaviti kao pobjednik ovih izbora? Pa to je još malo rano reći, još čitav dan i danas da vidimo kakvi su rezultati, treba pričekati. Mislim da imamo određene šanse. Navijači su ti koji dirigiraju, koji uz ljude koji su u klubu trebaju vladati klubom i voditi klub. Ja sam među njima i sigurno da ćemo se svi potruditi da to bude najbolje. Dan svakako je bila afirmativna, obišli smo puno toga, sreli smo se puno naših navijača. Oto, sin je isto imao jednu kampanju, ne toliko glasno kao mi, ali to nema veze. Moram vas pitati za kraj, nevezano za izbore, predsjednički ste kandidat, lako mogući pobjednik izbora. Kako gledate na ovu VAR aferu u hrvatskom nogometu? Koji bi trebao biti stav Dinama po tom pitanju? Je li ovo normalno što se događa? Pa gledajte, mislim da se malo prenaglasila afera, mislim da nogomet se treba ostaviti nogometašima, mislim ljudima koji su u nogometu, to su i ovi ljudi prerane za nekakve ocjene dala, tako da ne bi izlazio sa nekakvim izjavama službe. Puno vam hvala. Hvala i vama. Hvala.